Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, Oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, Oblutak. To sam ja. Tko je spreman za priču? Pogledajte sve ove medvjediće. Ova se priča zove Oblutkova majica s medvjedićima. Ti sjedni ovdje, Medo. Evo ga, Medo. Patka, patka, patka. Kako ja? Dobro. Ne! Oblutak nije mogao vjerovati svojim očima. Ružica je nosila njegovu najdražu majicu. Što se dogodilo? Ružica nosi moju majicu s medvjedićima. Premalena ti je, pa sam ju zato dala Ružici. Nije mi premalena. Moja je. Treba mi ova majica, Ružice. S medvjedićima. Daću ti tvoju lijepu majicu s mišićima, može? Vidiš, još mi je dobra. Savršena je. Dobro. Prestani! Jadni Oblutak. Trbuh ga je svrbio od saga. A majica mu jednostavno nije htjela ostati u hlačama. Možda mu je ipak bila premalena. Ali tada se Oblutak nečega dosjetio. Mogao bi majicu zalijepiti selotejpom. Fuj, selotejp! Nemoj! Oblutak je bio veoma tužan. Znao je da mu majica s medvjedićima više ne pristaje, ali nije je se htio odreći. Oblutak. Ovdje nosiš svoju najdražu majicu. Tako si sladak, imao si 2 godine. Ja sam mali i vidi, moja majica s medvjedićima. Oprosti što te nisam pitala prije nego što sam ju dala Ružici. Zaboravila sam koliko ju voliš. Oblutku se majica još sviđala, ali znao je da je narastao i da mu više ne pristaje. Možda ju možemo spremiti nekamo i čuvati ju zauvijek. Znam, daću je Medi. Ma, to je sjajno. Medo, izgledaš prekrasno u svojoj novoj majici. Medo s majicama! Jeste li za priču, djeco? Što Oblutak danas radi? Ova priča zove se Oblutak obilazi susjedstvo. Oblutak se volio brzo voziti na svojem novom sjajnom biciklu, a volio je i trubiti. Hej, pusti, to je moj keks! Mama, vjeverica mi je pojela keks! Mama, ti spavaš! Još nije vrijeme za spavanje! Bok, Oblutak! Bok, Sara! Oblutak nikad nije sam otišao iza ugla, ali oduvijek je to želio. Hej! Oblutak nikada nije stajao pod prskalicom odjeven.
Bilo je zabavno bez ikoga tko bi mu govorio što da radi. Bok. Hoćeš li se igrati školice? Baci kamen ovako. Skakao je kao zeko sve do drugog ugla. Odlučio je sam obići susjedstvo. Bez brige, Bela je dobar pas. Oblutak se bojao psa. Kamo ideš? Malo šetam okolo i to sasvim sam. Veoma si hrabar. Idi onim putem i doći ćeš do svoje kuće. Oblutak se zabrinuo jer je bio sam vani. Što ako se izgubi? Što ako sretne još jednog velikog psa? Što ako ga napadne velika vrana? Zdravo! Poznajem te. Ti si Oblutak. Vidjela sam te s mamom i tatom. Oblutak je tu gospođu mnogo puta vidio šećući s mamom. O, zar si ti sam vani? Pogledaj što imam. Želiš li je primiti? Ej, škaklja! Buba Maro, odleti kući. Mislim da je vrijeme da i ti odletiš kući. Ali prvo, nešto ću ti dati. Zdravo, Buba Maro! Hvala vam! Gospođa je bila simpatična. Oblutku je bilo drago što ide kući držeći je za ruku. Zdravo, mama, stigao sam! Odakle ti zlato rajčica? Dala mi je jedna gospođa, eno je! Da, znam na koga misliš. Ali reci, što si radio ondje? Znaš, dok si spavala, ja sam se šetao od jednog do drugog kraja ulice. Zbilja? I vidio sam dugu i školicu i velikog psa i veoma strašnu vranu. Zar se nisi bojao? Samo malo. Radije pričekaj da malo narasteš prije nego što opet obiđeš susjedstvo. Ma gdje li se skrivaju ta djeca? Vrijeme je za priču. Da vidimo. Što je Oblutak danas radio? Današnja priča zove se Oblutkovo skrovište. Sve je počelo kad su mama i tata otputovali na nekoliko dana. Oblutak i Ružica bili su kod bake i djeda. Oblutak, gdje si? Jesi li ovdje? Nigdje ga ne vidim. Možda se skriva. Pogledaj ponovno. Što to imamo? Pomalo sliči Oblutku. O, djede! Što radiš unutra? A ja zapeo sam. Kad bih mogao pomaknuti ovu kutiju, dohvatiti ovo, i kad bih sad mogao dohvatiti ovo... Djede! Pa što si za Boga radio unutra? Skrivao sam se u skrovištu. Skrivao si se u skrovištu? To me je podsjetilo na nešto. Oblutak se pitao što će mu djed ispričati. Znaš li čuvati tajnu? Znam, djede. Pa, znam gdje postoji tajno skrovište. U dvorištu. Bi li ga htio vidjeti? Siguran sam da je ovo pravo stablo. Pa ako nije na drugoj strani, onda je na ovoj strani. Hajde, pogledaj. I kakvo je? Ovo je najbolje skrovište na svijetu, djede. Hvala, djede. Možeš zadržati bateriju. O, zbilja. Vrijeme za spavanje. Doći ću za trenutak. Oblutak! Ne možeš sa mnom.
Bilo je to Oblutkovo tajno skrovište. Nije želio da itko zna za njega. Oblutak, jesi li unutra? Uđi u kuću. Tata će ubrzo doći po tebe. Dakle, ne mogu vjerovati. Što je bilo? Pa, vjerovao ili ne, Oblutak, to je bila moja igračka dok sam bio malen kao ti. A ja sam bio mlad, baš kao sada tvoj otac. Sigurno si je našao u mom skrovištu. No sad je to tvoje skrovište. Gosti su otišli. Vrijeme je za rođendansku priču, djeco. Što je Oblutak radio na svoj rođendan? Današnja priča zove se Oblutkov rođendanski dar. Bio je Oblutkov rođendan, a njegova je mama pekla rođendansku tortu. Pretpostavljam da nećeš pojesti ostatak kreme, zar ne? Baš hoću! To sam i mislila. Rođendanska torta! Hoću i ja! Hoću i ja! Hoću i ja! I ja hoću! Hajde, Oblutak, trebao bi i Ružici dati malo te kreme. Tata! Zar nisi rekao da bi Ružici trebao dati malo kreme? Tata! Oblutak je svima rekao da za rođendan želi dinosaura. No baka mu nije kupila dinosaura, nego pulover. Oblutak, sviđa ti se? Naravno da mu se sviđa. Ojoj, već su stigli. Hura! Leo, Klementina! Uđite vas dvoje. Budi miran, samo još malo. Za tren sam gotov. Smiješno je, tata! Mjau! Sretan rođendan, Oblutak! Sretan rođendan, Zlato. Hoćeš li ugasiti svječice, Oblutak? Zaželi nešto, Oblutak. Moraš nešto zaželjeti. Točno je znao što će zaželjeti. Htio je dinosaura. Oblutak se toliko najeo da više usta nije mogao staviti ni komadić torte. Sretan rođendan, Oblutak. Pa to je moj dinosaur! Hvala! Super! Malo poslije, našlo se mjesta i za sladoled. Ružice, što si učinila? Evo ti čisti pulover, dušo. Joj! Još jedan dinosaur! Oblutak je sada zaista imao svoga dinosaura. Zapravo, imao je čak 2 dinosaura. 2? Super! Ovo mi je najbolji rođendan ikad! Bako, hoćeš nam čitati priču o Oblutku? Pitam se što je Oblutak danas radio. Ova se priča zove Oblutak i Gilbert. Gledaj, Gilberte, ovo je slika mačke. Umoran sam od crtanja. Želim se igrati s nekim. Ružice! Oblutak se s nekim htio igrati, ali znao je da ne smije probuditi Ružicu u vrijeme kad mora spavati. Oblutak!
Znaš da se to ne smije. Ali nemam se s kim igrati, tata. Žao mi je, ali sada se s tobom ne možemo igrati. Možeš se igrati poslije s Ružicom. Nije se želio igrati poslije. Želio se igrati baš sada. Hoćeš li se ti igrati sa mnom, Gilberte? Odjednom se sjetio još jedne igre koju bi mogli igrati. Odmah se vraćam. Znao je da se Gilbertu ne bi sviđala priča o psima. Ali mislio je da će mu se svidjeti priča o miševima i pticama. Gledaj, Gilberte. Ovo je priča o mišu po imenu Miško. Jednog je dana Miško je imao prijatelja po imenu Maško. I jednog su dana Maško i Miško. Gilberte, pogledaj slatkog miša. Gilberte, gledaj ovamo. Znam što ćemo se igrati. Budi miran. Tata će te odvesti na lijepu vožnju. Evo, ti možeš onaj kut. Gilbert! Gilbert i ja se igramo prerušavanja. Ja sam tata. Oblutak, prerušavanje je igra za ljude. Igra za ljude. Znaš, Zlato, da ti ne voliš igre za malu djecu. To je zato što nisi mali. Je li tako? Da. Pa Gilbert je mačak, ne čovjek. Zato on voli mačje igre. Znaš li koju igru najviše voli? Da. Ti voliš mačje igre, Gilberte. Mjau. Uhvati ga, Gilberte. Mjau. Mi smo micamace. Zajedno se igramo, mjau. Kakve krasne mačke imamo.